Zato ćemo nastaviti raditi. Mi kažemo, ustašama nema mjesta u Srbiji. I ponavljam to. Želimo da se to čuje. Želimo da nismo sami u toj priči. Taj ustanak nije bio samo gola obrana života srpskog naroda na tom prostoru. Taj ustanak je bio početak u kojem su slogu u oruženom bratstvu našli Dalmatinci i Ličani, Hrvati i Srbi. I stvorili slobodan teritorij na hrvatskoj strani i na bosanskoj strani koji je trajao do kraja rata. Uz povremene ofenzive Njemačke i Ustaške. Ali je trajao. Tu slobodu nijedan antifašistički pokret ne zapostavlja i ne dopušta da bilo ko vrijeđa one koji se toga sjećaju. A mi se toga sjećamo. Da prijeti i da govori jezikom mržnje također. Dakle, dali smo smjernice što se tiče zakona, dali smo smjernice što se tiče vrednosti. Čuju ih svi, uključujući i premijera. Nastavno na to, mislite li da ova posljednja inicijativa, baš je gospodin Ognjen Kraus danas u našem programu govorio o inicijativi njegovoj i svih manjinskih zastupnika, trebao bi biti i sastanak s premijerom, moguće izmjene zakona. Mislite li vi da bi to možda mogao biti napokon taj kraj priče sa ZDS-om? Pitam vas u kontekstu što mi živimo u državi u kojoj je Ustavni sud rekao da je taj ustaški pozdrav neustavan. Imali smo vijeće za suočavanje s posljedicama djelovanja nedemokratskih režima, ali se na kraju sve svodi da vam evo koji u ovom vašem slučaju ovisi kod kojeg si suca došao, pa će on na osnovu toga procijeniti je li nešto bilo pozdrav ili neka umjetnička figura. Je li ovo, možemo li se nadati barem da bi se u jesen to moglo završiti? Kako se vama evo čini s obzirom da evo zadnjih 7 godina je društvo svojim opterećeno, više nego možda 90. Srpsko narodno vijeće nije bilo u Banskom Grabovcu, niti sam ja govorio tamo zbog toga što mi se samo hoda po grobišti. Iako se ona sama po sebi vredna toga. Nego da osvijestimo šta je bio ustaški režim. I što ti simboli iza sebe znači. Za one koji to ne znaju. A za one koji znaju, a forsiraju. Da se suoče s tim se trebali suočiti. Javnom osudom i sankcijom. I konačnosti javnim prezirom. Toga nema. Tu svijest da to treba imati, to znanje o tome što se dogodilo. U Suvaji od 1. na 3. juli ili 3. srpnja, koje je prethodilo ustanku. Kad su pobijene stotine ljudi u Suvaji samoj, u Ostrecima i drugim selima, civila, žena, staraca, djece, djevojaka, u polju. Svaki moralan čovjek kad bi to znao i kad bi mu se reklo, svaka moralna osoba kad bi to znala i to je se reklo, ukoliko nema neku vrstu pomaknuća. Bi znala što treba činiti. E kod nas postoji strah od ustaša. Strah od njihovih znamenja. Zato što dio ljudi u politici to tolerira. Zato što dio drugih vitalnih nacionalnih institucija u Hrvatskoj, da im ne imena ne spominjemo, ali će znati o kojima govori, u tome ne vidi problem. I sve dok je tako, Hrvatska neće biti slobodna zemlja. I sve dok je tako, a ja budem mogao hodati u ovoj zemlji i disati ovaj zrak, ja ću govoriti o ovom o čemu govorim danas. A bude bilo potrebe da govorim. I ja, i kolegica Vladimirov,
i svi drugi iz ove institucije i naši kolege antifašisti. To je način kako ćemo to činiti.